Hram svetog proroka Ilije u Donjoj Paležnici podignut je 1935. godine. Nije obnavljan do prije nekoliko godina kada je započela detaljna obnova unutrašnjosti hrama, od poda do krova uključujući i spoljašnje radove na samom hramu. Završeno je freskopisanje. Po prvi puta ove godine dočekujemo u ovoj crkvi ljepotici koju smo freskopisali i uzdamo se u miloga dragoga Boga da ćemo iduće godine na molbu našu, da naš episkop Zvorničko-Ludenski gospodin Difutije dođe i osveti ove freske na današnji dan crkvenu slavu seosku. Hvala svim priložnicima fresaka u Donjoj Paležnici, hvala gospodu Bogu i svetom proroku Iliji. Uspjeli smo da završimo ovo lijepo dijelo i Bogom ugodno, milo i drago i našem episkopu i ovome vjerujućem narodu i našoj državi, našoj opštini Republici Srpskoj. Hvala naravno i opštini našoj Doboju na čelu sa gospodinom Borisom Jerinićom, sa Obrenom Petrovićom, jer su stvarno svaki puta, kako god mi je bilo potrebno, izlazili u susret. Slava ove bogomolje obilježava se prve nedjelje po Svetom Iliji. Molitvi je prisustvovalo nekoliko desetina vjernika. Obnovu ovog hrama pomogao je i grad Doboj. Ovo je znači nedjelja po Ilijin danu gdje Donja Paležnica slavi i proslavlja ovu slavu i slavu crkve. Grad Doboj, gradonačelnik Boris Jerinić su ovdje uvijek s narodom. Koristim ovu priliku da svim mještanima čestitam slavu sela, a kumama čestitam za ovu godinu Vinki i Nataši Lukić, koji će kumavati ovdje u Donjoj Paležnici da dugo godina kumaju zajedno sa nama i da ovdje se družimo na ovom području. 93 godine mi ovdje obilježavamo slavu crkvu i obilježavamo slavu sela. Njegujemo dakle tu tradiciju i večera želimo da uz molitvu bogosluženje da se okupimo oko naše crkve i da njegujemo tu tradiciju u Paležnici Donjoj, koja je nekad nekih godina bila u smislu masovnosti mnogo veća, jača, snažnija, ali evo, trudimo se da to ne prekinemo. Nakon što je služena molitva, uslijedio je trokratni ophod oko ovog hrama na Trebavi, potom je uslijedilo lomljenje slavskog kolača i slavska trpeza.